Kako četvrt stoljeća od prestanka rata konkretnim projektima zaustaviti odlazak iz ove zemlje? Ključni je motiv posjete općinama Jajce, Donji Vakuf i Bugojno federalnog ministra raseljenih osoba i izbjeglica Nerina Dizdara te Zukana Heleza, državnog ministra odbrane. Staro selo smješteno između općina Jajce i Donji Vakuf, u koje se nakon okončanja rata vratio najveći dio stanovnika, danas je gotovo potpuno pusto. Obnovljene kuće do kojih se stiže makadamskim putem su zaključali, a nove sagradili u drugim mjestima. S njima su danas, ali sa čelnim ljudima tri srednjobosanske općine razgovarali federalni i državni ministar o načinima, kako im jednostavno kazano, konkretnim projektima omilite ostanak na ovim prostorima, ali i stvoriti preduvjete za povratak onih koji su otišli. Smo posjetili tri opštine, Jajce, Donji Vakuf i Bugojno. I dogovorili smo niz projekata sa mojim kolegom Nerinom Dizdarom, ministrom Vlade Federacije. Ovdje postoji iskrena želja i volja da se tim mjestima koja su očito bila zapostavljena pomogne. Često kažem, ne vjerujem da je nekom iz Bosne i Hercegovine draže ići živjeti bilo gdje na zapad.